Trodimenzionalno printanje ili 3D printing je način brze izrade prototipa na uređajima napravljenim na patentiranoj 3D tehnologiji. Oni ispisuju direktno iz 3D CAD programa, izrađuju fizički predmete u prostoru. Područja primjene 3D printera su arhitektura, dizajn, informatika, edukacija, strojarstvo, aeronautika, metalurgija, modelarstvo, medicina, biomodeliranje, geoinfosistemi, molekularna kemija i tak. I sad zamislite situaciju u kojoj će vaš zubar jednostavno skenirati vašu čeljust i isprintati ili ispisati vaše nove zube uz pomoć posebnog stroja, takozvanog 3D pisača. Nema čekanja danima i tjednima. Vaši zubi bili bi spremni u samo nekoliko minuta. No to nije sve. Sada ćete otkriti nešto sasvim drugačije. Ovo je priča o tome kako se Nikolina, arhitektica koja radi u gradskoj upravi u Rijeci, sjetila svojeg sugrađanina Svena, koji zna sve o 3D printingu. Nikolina je u stvari željela pokloniti gradu Rijeci i građanima Republike Hrvatske nešto jako vrijedno. Nešto što će se nazvati malo riječko čudo, a to je poput degustiranja čokoladne bikove glave ili suvenir poput keramičkog listića iz 3. stoljeća koji je iskopan u Rijeci blizu Korza na trgu Jurija Klovića. Listić od lovorovog vijenca koji je nosio Cezar. Možda nije Cezar, ali jesu rimski vojnici koji su bili u vojnom logoru, odnosno tarsatičkom principiju. Nikolina i Sven su se dosjetili kako bi od tog vrijednog listića, a potom suvenira, mogli na jedinstven način promovirati Rijeku i pozicionirati ju na kulturološkoj karti Europe, ako ne i svijeta. Sven je rekao Nikolini, ma to je bar jednostavno, samo stisni print. Sven Maričić među prvima je u Hrvatskoj započeo s primjenom 3D printera u kirurgiji. Ima doktorat iz biotehnologije, a u Rijeci je predavao na Tehničkom fakultetu i surađivao s Medicinskim fakultetom na kojem trenutačno radi. Na sveučilištu u Puli dr. Maričić je naglasio da će studenti vrlo brzo moći samostalno isplanirati, projektirati i na kraju 3D isprintati prototipove, sve uz pomoć najsuvremenije tehnologije. U međuvremenu je dekan, profesor Tomislav Rukavina, razmišljao da bi bilo dobro otvoriti Centar za biomodeliranje i inovacije u medicini. To je revolucija, ekskluziva, jer do sad nije bilo takvih specijaliziranih znanja na fakultetima u Hrvatskoj. S druge strane, u gradskoj upravi je Nikolina Radić-Štivić morala ideju o jestivoj arheološkoj iskopini i suvenir, kao što je listić iz 3. stoljeća, predočiti gradonačelniku Vojku Obersnelu, svojem šefu. Nakon što je prikupila dovoljno dokumentacije, svu dokumentaciju i još papira s malo više argumenata, osmislila je strategiju kako bi ovu ingenioznu ideju pretvorila u stvarnost. I njezinom dobrom argumentacijom i pripremljenošću, gradonačelnik je rekao da. Time je otvoreno cijelo novo poglavlje u gradu Rijeci i životima svih ljudi u Republici Hrvatskoj. Dijelove koje smo bili printali, to su ovi nosači ovoga tu, ove plastike. Zatim ovdje redukcija je također cijeli sklop je printan. Kada se spustimo malo niže vidimo i ove ovdje držače koji su u drugoj boji printani i također printan je ovdje nosač za ove ventilatore. Od ostalih stvari što smo ručno radili moram reći da je bilo zanimljivo jer smo u jednoj staklarskoj radionici savijali stakla prema posebno napravljenim kalupima koji su opet bili mali eksperiment koji smo napravili u sklopu ovog projekta. Financijski je to pod upravo grad Rijeka u sklopu revitalizacije kulturne baštine. Meni je zapravo ponekad
Ma skoro, možda svaki dan, žao. Zašto ne mogu o svakom od njih? Ma mislim, zapravo ne brinemo mi o svim spomenicima u Rijeci, niti to možemo, nažalost, ali pokušavamo barem onima koji se brinu o njima nekako pomoć koliko to dopuštaju naše mogućnosti. Mislim da o svakom treba pronaći druge načine, ali istina je da su resursi i ljudski, i financijski, i mentalni dosta ograničavajući. Tako da onda je ovaj stvarno imao sreću. Sve mu se poklopilo u tom principu. A ja mislim da je zaslužio. U 2006. godine, kad se vratio iz Švedske gdje sam bio stipendist tvornice Volvo, htio sam upisati doktorat i htio sam nastaviti ovdje svoje školovanje i nisam jednostavno imao neku pobližu temu toga. Znao sam da bih htio na neki način proširiti svoje znanje i znao sam otprilike područje. Međutim, igrom slučaja, jedan profesor iz Austrije, iz Beča, bio je tih dana ovdje u Hrvatskoj. Mi smo se susreli, ja sam ga pitao i rekao sam mu svoju namjeru. I on mi je rekao, čuješ što god budeš izabrao iz područja 3D printa, odnosno tada se to zvalo rapid prototyping, sigurno nećeš pogriješiti. To će ti biti veliki hit za jedno 10 do 15 godina i vjerujem da u tom području bi se mogao pronaći. Kada dođeš do šefova, moraš zaista imati neke vještine uvjeravanja, naravno poznajući njihove karaktere, njihove pretenzije i njihove neke ukuse. I moram priznati da u ovom slučaju nije bilo uopće teško, a mislim da nije baš bilo teško zbog toga što je to bio spoj prošlosti i budućnosti, odnosno sadašnjosti koja će se u budućnosti itekako razvijati. I nakon toga nije niko pravio oko toga prevelik problem. A kažem, možda me nisu baš dovoljno ni razumjeli pa su rekli pustimo da proba. Međutim, baštinu ne možete samo reći ona je vrijedna, mi ćemo je proučavati na znanstvenoj osnovi, bavit ćemo se njome na fakultetima, na arhitekturi, na drugim fakultetima, ali onda tu stvar staje. I sad, ako je tu stala i nije se dalje provodila, baština se zaštititi neće. Ako ta baština nije u životu našem ponovo, opet nismo ništa napravili. U jednoj rečenici, arhitektura je iskren odnos prema životu i što je ona zapravo bolja, to je nekako iskrenija. Ona koja je manje iskrena, ta je lošija, ali sve u svemu, to je zapravo bit cijele priče. A sad, u ovom slučaju, kad opet slučajno završiš u upravi, a više nisi u onoj formi arhitekture na kojoj su te učili na fakultetu, da samo tako možeš djelovati, onda shvatiš da i uprava zapravo može biti kreativna. A posebno kad ti se dogodi ovakva sreća da ti neko da da se baviš nečim, to je baština u tom segmentu, naravno onoliko koliko možeš i koliko ti uvjeti dopuštaju, onda shvatiš da je to to. To je taj segment u kojem se ti baviš i kreiraš život. Pa osjećaj napraviti nekom dio tijela, u prvi slučaj koji sam radio bio je dio čela i nosa, bio je nevjerojatan. Pacijent je nakon desetak dana bio, nije se moglo prepoznati da li je taj čovjek imao neki defekt ili nije. To je bila najveća sreća, najveći doseg i najveća ocjena koju smo mi mogli dati u tom trenutku. Već sam 10 godina u tom području, a ono kako se može pomoći čovjeku, može se pomoći na više načina. Jedan je ovaj koji sam malo prije spomenuo, to je taj biomedicinski, a drugi je svakako vizualizacija i materializacija ideja koje svaki pojedinac ima. Tako i u ovom projektu koji smo još malo pa završili. Znači, mi smo materializirali nešto što su ljudi u doba starog Rima zamišljali, izradili, napravili te dijelove. Mi smo ih udahnuli na neki način novi život. I to ne samo u formi koja je za gledanje, nego i u formi koja je i za pojesti
kao čokoladu. Sam princip, znalo se da, da postoji, da je to arheološko nalazište koje je u rijeci. Međutim, svim tim razvojem rijeke i modernim intervencijama u samom starom gradu, taj jedan element potpuno prekriven novim objektom, a drugi dio je lijepo ostao tako, ostatak gradilišta tadašnjeg. To je bilo jedna stvarno, kažu Riječani stariji, crna rupa u gradu, dakle mjesto koje se itekako zaobilazilo. I tu je taj apsurd, dakle imate nešto najvrijednije u tom segmentu, a zapravo ljudi od njega bježe. Tako je to sve krenulo 2006. godine. Zahvaljujući tome što je uvedena spomenička renta, što je užasno bitna stvar, jer bez tih sredstava mislim da bi se baština u pola štitila, ako i toliko. I stvorili su se zapravo uvjeti da se u tu cijelu priču krene. Taj projekt imao jednu veliku sreću, a to je da ga se pustilo, odnosno nas koji na tome radimo, ja i moje četiri kolegice, da nas se pusti da ga provedemo onako kako se to zaista radi. I sad u toj cijeloj priči dolazimo na taj trenutak tog lista koji je bio početak te ideje da se nešto, odnosno ne ideje, mog osjećaja da s tim sad nešto treba napraviti. I taj list, ne znam zašto, ali on je cijelo vrijeme me privlačio, zaista ta forma, taj oblik. I on je u stvarnosti, kad ga vidite u originalu, on, ono, ko da šuška, kao da miriše. Ne, to je nevjerojatno kako je on bio dobro napravljen. Prije samog početka operativnog, znači, rada sa tim rimskim artefaktom, treba uzeti u obzir da je ipak taj listić star oko 2000 godina. Mi smo ga cijelo vrijeme držali u sefu. Ja sam obavijestio od uprave fakulteta do portira praktički što se nalazi na našem fakultetu i to je bilo dosta ovako duhovitih situacija jer u jednom trenutku sam razgovarao s portirom i on mi je rekao, znaš, ja sam ga stavio u najveći sef koji imamo i stavio sam ga iza, ne znam, 7 kutija i tako dalje, to je sad prilično vrijedno, ja sam toga svjestan. I meni to bilo simpatično jer prvi put u životu sam morao potpisati barem 12 papira, garancija, osiguranja ako se tom listiću nešto, ne daj Bože, dogodi. I onda smo ga provukli kroz CT. I onda sam, to je trajalo jedno godinu dana, stalno me je mučilo kako od toga napraviti suvenir. To je bila prva ona asocijacija, zato što opet suvenir, pa opet najveći broj ljudi, najlakše ga je prezentirati. Zbog toga je to bilo to. Međutim, nikako nisam mogla doći do rješenja kako njega dobiti baš takvog kakav on je. A da pritom, dakle, govorimo iz nalazi trećeg stoljeća, ne možete sad baš njega uranjati, tu ne znam što raditi, kalupe i slične stvari. Moglo bi biti više štete nego koristi. To me cijelo vrijeme mučilo. Imala sam neke ideje umeđu vremenu, međutim, nijedna nije bila prava. Nisam upoznala Svena sasma slučajno koji je pričao šta on radi i zapravo shvatila da je to. On može njega napraviti istim kakav on je, a bez da mu bilo čime našteti. Dakle, bez da ga dotakne zapravo, osim što smo ga dotakli u rukavicama kad smo ga stavljali u CT i poslije sve što smo radili. A još jedan razlog zašto mi se to činilo idealnim, zato što kad se vratiš u ono vrijeme trećeg stoljeća, to je rađeno ono najvaljda suvremenijom tadašnjom tehnologijom, a ovo je opet najsuvremenija tehnologija danas i činilo mi se idealnim zapravo. Dugo ću se još toga sjećati, da. Ali to je bilo definitivno najvrijednija stvar koja se me ikad držao u životu jer je neprocjenjiva. I držati jednu stvar koju je napravio neko koji je živio doba Rima u ovo današnje vrijeme je stvarno jedan poseban osjećaj. U isti mah izaziva i strah u poštovanje, ali i sa druge strane divljenje, jer jedan tako umjetnički vizualizirani, materializirani predmet drži jedan inženjer iz 21. stoljeća koji se bavi 3D printom i koji ga pokušava replicirati što je moguće vjernije.
Da projekt nije uspio, mislim zapravo da niti jedna sankcija ne bi bila tako jaka kako bi ja sama prema sebi zapravo osjećala u samoj činjenici da u tome nisam uspjela. I važno je reći, pošto je ideja potekla zapravo iz uprave, uprava s time u principu ne može ništa činiti. Ponovo je uprava pokazala tu svoju ulogu. Ona to ne može sad prodavati, umnožavati, pa ne znam, nuditi na tržištu. To su dva nova proizvoda koji smo onda nakon toga zapravo predali našem Porinu, koji zapravo ta dva gotova proizvoda sada može nastaviti zajedno sa drugim poduzetnicima, gospodarstvenicima razvijati. Princip je gradu Rijeci otvorio zaista to korištenje koje se dogodilo oko tog trga i to aktivacija. Možda je niko nije u toj mjeri niti očekivao. To je bio ko magnet, samo su došli sadržaj i ljudi. Tako da se to počelo baš lijepo preklapati u korištenju tog trga povremeno za bilo kakvu manifestaciju, svemu toga što je taj trg oko sebe aktivirao. Sam time grad je naravno dobio na neizmjernoj vrijednosti u tom svom segmentu koji smo sredili. Naravno da ih ima još koje trebamo srediti. U turističkoj prezentaciji da i ne govorim, jer Rijeka imala jednu nevolju u odnosu na neke druge naše gradove na obali, a i na kontinentu, što taj antički dio znao se da postoji, ali je bio toliko malo vidljiv u Rijeci da ste mogli pomisliti da vam možda netko i ne govori istinu. Ali sada je to itekako jasno, s tim da je princip je zaista dobro očuvan. To je ta jedna četvrtina koja je ostala na tom trgu, je zaista impozantna. Rijeka ima svoju dugu tradiciju industrijske povijesti, kulture, nekoliko stotina godina stara. I nije ni čudo da se baš ovdje dogodio taj spoj interesantan sa novim tehnologijama. Mi smo i pioniri u nekim drugim stvarima, u 3D modeliranju, u biomedicini i tako dalje. Ono što je bilo okidače u stvari bilo kad smo se upoznali pred 2 godine, 3. Bio je jedan zgodan sastanak, onako sasvim slučajni, i došli smo na neku ideju. To je bio prijedlog gospođe Leje Stojljković i Nataše Zrilić da pokušamo u tom jednom segmentu napraviti suradnju. I kako je to onda išlo, da mi se malo pomogne. Dakle, ključno je bilo to da one su prepoznale da ono što ja jako dugo tražim, da je zapravo ključ kod tebe i da je ono što... onaj način kako da taj artefakt iz 3. stoljeća prebacimo u nešto što ima veze sa današnjošću i budućnosti. A dali smo i to zapravo da smo pokazali da je moguće baš spojiti to što je, se čini nespojivim, a to je nešto što je staro, doduše vrijedno, ali nešto što čemu se mora prilazi se uvijek sa tog nekog aspekta da je to važno, ali... ne dirajmo ga, samo ga poštujmo. A zapravo smo pokazali da ga poštujemo više time što ga provodimo kroz neke stvari koje su nama danas bliske. I da smo mi baštinili još puno drugih stvari koje sad potencijalno mogu izaći kao modeli. Zašto je baš 3D tehnologija izabrana? 3D tehnologija je izabrana zato jer se u ovom vremenu u kojem sada živimo, to je, ljudi joj tepaju da je to 4. industrijska revolucija, mi naše studente i naše korisnike koji su zainteresirani educiramo u tom području, i bilo je jednostavno prava prilika iskoristiti sve blagodati koje pruža 3D industrija u ovom području. Da, dakle, kad pričamo o čovjeku, mislim da ono što mene uvijek asocira na čovjeka i na njegovu bit je kreativnost, a zapravo mi se čini da je ovdje to bila ključna stvar i u ovom cijelom događaju, u ovom cijelom projektu. Kreativnost je kroz svaki njegov segment dolazila, ona od mene koja sam u upravi, od tebe koji si na faksu, od profesora Fabijanića koji je arhitekt, dakle od ljudi koji su radili na monografiji. Sve to, ključna stvar je bila kreativnost. Bez te kreativnosti u svakom tom segmentu ne bi bilo ovakvog rezultata. I mislim zapravo da ono što je bitno, da
moramo, osim ako možda već ne znamo, ali to još s nikim ne dijelimo, to je ta nova kreativnost koja će se odnositi na nešto drugo, a zapravo će ostaviti nešto novo čovjeku, kao što su neki ljudi prije nas ostavili ovo nama.